Povodom obilježavanja 700. obljetnice smrti blaženog Augustina Kažotića, prvog hrvatskog blaženika, u Dominikanskom samostanu u Zagrebu otvorena je izložba Njemu u čast, na kojoj se mogu razgledati djela umjetnika poput Dulčića, Boterija, Meglića i mnogih drugih. U hrvatskom narodu štovanje blaženog Augustina Kažotića živo je prisutno. Potvrđuju to umjetnici pera i kista. I može se vidjeti koliko u 20. stoljeću i u drugoj polovici 20. stoljeća sve više nastaje i likovnih prikaza Augustina Kažotića i svaki umjetnik pokušava nekako na svoj način jednu dimenziju iz Kažotićeva života prikazati, u čemu je Kažotić aktualan i danas. A onda se može vidjeti koliko je i tekstova napisano. Taj Trogiranin, dominikanac, biskup zagrebački, poznat po zauzimanju za siromahe, progovara i danas. I onaj koji nastoji također unijeti mir među zaraćenim stranama, također jedna dimenzija koja je danas vrlo aktualna, i Kažotić koji posebno jedno iskustvo koje je stekao, i Kažotić se vraća u domovini, ono iskustvo i znanje koje je stekao na Pariškom sveučilištu nastoji primijeniti u svojoj biskupi. Mislim da je to jedno nadahnuće, inspiracija za sve ove naraštaje mladih koji odlaze u inozemstvo, da se doista vrate i da sa svojim znanjem i iskustvom obogaćuju našu domovinu. Realizaciji postavu izložbe pridonijeli su likovni i književni kritičar Milan Bešlić te voditelj zbirke rijetkih knjiga i rukopisa gradske knjižnice Davor Ferković. Izložba prati korizmene tribine na Peščenici i može se razgledati do srijede 27. ožujka.